sinoćni napad u Rajlovcu, uh-huh, već je okarakteriziran kao čin terorizma. Uh-huh. Dakle, Bosna i terorizam opet se nalaze u istoj rečenici u vrijeme kada mi ovdje obilježavamo 20. godišnjicu Daytona. Reakcija vaša? Moja reakcija, kao prvo, prenesi moj sučut porodicima onaj žrtve od taj napad. Kao drugo, ja također to smatram kao jako ozbiljan napad, jako ozbiljan incident, i jer već smo imali, nešto vidjeli smo prije, na ova godina, tamo u Zvorniku, nešto slično se dogodilo, i takav incident, toliko blizu, taj užasan napad u Parizu, ja to smatram kao jako ozbiljan i opasan napad u Bosni i Hercegovini. Da li smatrate da je i na koji način povezan? Ništa nije isključivo. Ne mora biti povezan u smislu da neko, recimo, u Siriji sa Daješom, ISIS-om, takozvani ISIS, je to organizira. A jedini je ako čovjek to uzio od taj napad, neki inspiracija kao primjer, pa to je isto tako, može još opasnije. Radikalni islam je veliki problem u Bosni, na Kosovu, Albaniji. Kako Bosnu sa tim radikalnim islamom koji postoji vidite u globalnoj borbi protiv terorizma? Pa to je ključno pitanje, jer najveći odgovornost u taj situaciji, taj jako opasan situacija, je u vladi, rukovodstvo. A ja očekujem reakcija kao prvo, gospodin Izetbegović, kao predsjednik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, i ja očekujem njegov reakcija u kojem on bi u jako jasan način da to kondanira i kritizira. I rukovodstvo Bosne i Hercegovine ima najveći ulogo. Reis također ima svoj odgovornost o tome, i ja također očekujem od Reisa također njegov jasna reakcija. Opći konsenzus je da jedna zemlja koja se bori protiv terorizma, a to su sve zemlje u svijetu danas, da mora biti dobro organizirana zemlja, po mogućnosti u okrilju, pod okriljem NATO saveza, što Bosna nije. Ja mislim da što više Bosne i Hercegovine ide prema NATO savez, što bolje za sigurnost Bosne i Hercegovine, za sva tri naroda i za ostali. To je moje mišljenje. Nažalost, opet postoje politični problem. Opet mi znamo da to NATO ne odgovara Republika Srpska. I to je veliki problem, i ja mislim to je velika šteta za cijela zemlja Bosne i Hercegovine. I siguran sam da NATO savez može pojačati taj sektor o sigurnost za sva tri naroda. A ja se brinim ne samo za taj utjecaj islamski ekstrem, nego također utjecaj od Rusije. I to, ja mislim, to samo donesi zlo u Bosnu, i zbog toga ja brinim za Bosnu. Šta Sjedinjene Države po tom pitanju trebaju raditi? Pa pojačati svoj ulogo u zemlji, jer mi znamo ovdje u Americi, mi znamo da Brisel i Evropi nisu dovoljno angažirani, nisu sposobni za tim pitanje. Još uvijek, nažalost, treba leadership od Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini.